I ove godine na blagdan Tijelova u Kiseljaku župi Svetoga Ilije organizirana je procesija vjernika kroz grad. Riječ je o višegodišnjoj tradiciji nošenja presvetog oltarskog sakramenta kroz Kiseljak od srednje škole do župne crkve gdje je slavljena sveta misa. Kroz povijest Bog nam se objavljuje na različite načine, nama razumljive i dostupne. Jedna od tih objava koja je još uvijek aktualna je upravo ova današnja svetkovina, da nam se kroz prilike tijela i krvi Kristove daruje kao duhovna hrana. Svjesni smo koliko nam je tjelesna hrana potrebna. Od svog rođenja pa sve do smrti trebamo hranu kako bismo živjeli, kako bismo radili. E na isti način nam se Bog daruje kao duhovna hrana kako bismo duhovno izgrađivali svoj život, kako bismo jačali i kako bismo obavili svoje poslanje ovdje na zemlji. Uz kiseljačke svećenike procesiju su predvodili mališani odjeveni u bijelo, koji su prije par dana primili sakrament prve pričesti.